Evo djeca, sad ću vam ukratko objasniti malo uspoređivanje dvoznamenkastih brojeva da vam bude malo lakše pisati zadatke u udžbeniku. Voljela bih da zadatke u udžbeniku rješavate samostalno koliko je god to moguće. Znači, bez pomoći mame i tate. A to znači da trebate zadatak pročitati nekoliko puta da bi vam stvarno bio jasan. A ako vam i dalje nije jasan nakon toga, tek tada pitate mamu i tatu za odgovor. Evo ga, uspoređivanje brojeva. Pogledajte, naslov sam napisala gore, u sredinu. Jedno slovo u jedan pravokutnik. Kod mene su kvadratići, vidite, ali vi imate pravokutnike. Uspoređivanje brojeva. Ovdje se pojavljuje jedno slovo koje još nismo učili, to je slovo đ, učit ćemo ga uskoro, ne brinite. I ostavljam redak prazno i na sredinu pišem brojeva. Zatim ostavljam otprilike 2 retka prazno i ovdje sam usporedila 2 broja. Lijevo se nalazi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kružića, 10 narančastih kružića. A desno ih se nalazi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 narančastih kružića. Sada sam ih usporedila i napisala između njih da je 10 manje od 12. Sjetite se gdje prikazuje, gdje je šiljak na znaku, to je manji broj. A gdje je ovaj veći dio znaka, to je veći broj. I ispod toga zapisujem, ostavljam redak prazno i zapisujem 10 je manje od 12. Ovdje ćemo usporediti nekoliko brojeva. 13 i 16, 18 i 15, 17 i 17. Koristit ću znakove veće, manje i jednako. 13 je manje od 16. Razmislite kako biste to napisali. Manje. 18 je veće od 15 i 17 je jednako 17. Prepišite ovo lijepo i uredno, ostavljajte redak prazno između. Ispod toga slijedi jedan zadatak koji sam sigurna da ćete uspjeti riješiti sami. Evo ga, malo sam vam ispričala o uspoređivanju dvoznamenkastih brojeva. Sretno s rješavanjem udžbenika. Doviđenja!